će takozvani ženski turnej po Hrvatskoj, kojim ćemo kroz komunikaciju s građanima iskomunicirati naš izborni program, ali isto tako vidjeti što je ono konkretno što građane muči i što moraju biti potezi naredne vlade odmah kada se sastavi većina. Želim također reći da naša ideja ženske turneje naravno proizlazi iz same činjenice da nam je rodna ravnopravnost jedna od ključnih vrijednosti koja nam nije samo na papiru, nego i zaista gajimo u stranci na velikom dijelu visokih položaja u stranici su upravo žene i isto tako će biti i na našim listama na kojima od 2020. kad smo se prvi puta pojavili primjenjujemo tzv. ZIP model kako bi i žene ušle u parlament. To se posebno odnosi na one koji imaju najmanje u našem društvu, a nažalost to su naši penzioneri. Predlagali smo to u Saboru i ja zaista s ovog mjesta obećam, to će biti jedan od prvih poteza, a to je da ćemo izmijeniti regulativu oko Agencije za naplatu potraživanja, da se dugovi bez pristanka dužnika neće moći prodavati bilo kome i isto tako da ćemo promijeniti redoslijed otplate u dugovima koji su ušli u crveno, odnosno oni koji su ušli u ovrhu. Zato što zelena javna nabava podrazumijeva da se hrana nabavlja sa lokala, odnosno u nekom krugu koji parametra koji si odredite, 50 km, 60 km itd. Time, ona je zelena time jer smanjuje udio transporta, ali omogućava lokalnim proizvođačima da izravno, bez posrednika, plasiraju svoje proizvode na javno tržište, odnosno tržište koje ima javni sektor.